dočeka, evo još jednom ponavljam, neće biti samo u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Sa druge strane, neki zvanični podaci kažu da je grad prepun, da je nemoguće naći više rezervaciju niti u jednom hotelu, smještaj i rezervaciju u gostinskim objektima. Dakle, dijaspora je tu gosti iz regiona i svijeta, a nećete vjerovati, ja sam jučer razgovarala sa jednim svjetski poznatim putnikom, da tako kažem, to je jedan Bosanac koji je zapravo rođeni Livnjak i koji je odlučio da upravo novogodišnje praznike sa svojom suprugom dočeka u glavnom gradu naše zemlje. Pogledajte njegovu životnu priču u nastavku. U Sarajevu za ove novogodišnje praznike čovjek koji je dobro poznat bosansko-hercegovačkoj javnosti po svemu onome što radi, kako za sebe, tako i za našu zemlju. Rođeni je Livnjak koji godinama radi u inostranstvu i kažu da nema zemlje u kojoj nije putovao, da je obišao cijeli svijet. U narednim minutama poslušat ćemo njegovu životnu priču i sve ono po čemu je on poznat. Rođeni je Livnjak, kao što sam rekla, gospodin Dalibor Jurkić. Dobar dan, hvala vam što ste evo uz sunčano jutro i što govorite za naše gledaoce. Dobar dan. Ujedno bih želio da pozdravim cijelu moju Bosnu i Hercegovinu, a pogotovo moje Sarajevo i Livno. Ali Sarajevo, to je nešto što mi mnogo znači, jer zadnjih nekih 10-15 godina sam uvijek Novu godinu čekao negdje. I prije nekih par godina rekao sam, e, ova baš godina ću da je u Sarajevu dočekam. Pa kako tako? I razlog toga je da doček Nove godine posjeta mojim prijateljima, a ujedno i poslama kojim se bavim u diplomaciji, pojedini razgovori malo u ministarstvu, u predsjedništvu i budući planovi koje sad planiram da bi napravio za suradnja s evropskim zemljama i Bosnom i Hercegovinom. Recite mi koji su vaše prvi impresije? Evo, došli ste u Sarajevo, odlučili ste ovdje provesti novogodišnje praznike. Napuni se pun energije. Doći ovdje gdje si god koga susreo, svako govori pozitivno, svi su veseli, svi te prime od srca kao da su tvoja familija. Vani to ja nisam doživio. Vani te gledaju ono ko si, šta si, gledaju tvoju poziciju, gledate interes, a ovdje nikog ne zanima. Ovdje odem na Baščaršiju, pojedem ćevape, prošetam. I ako nemaš i da nemaš para, ovi će te počastiti. I to je ono što mene puni snagom. Došao sam ovdje u ovaj hotel, osoblje ovoga hotela me primilo kao svoju familiju. Tako da, ja ne znam, ovdje mogu samo da govorim sve u superlativu. Sve, stvarno sve u superlativu. Što sam god trebao, ja ovdje dobijem. Gore dobiješ što platiš. Gore, recimo, Evropa. Samo što platiš. A ovdje ti plati, ne plati, ljudi te prihvate. I to je ono što mene puni snagom. Veliki dio godina proveo sam, znači bio sam Australija, sad sam konzul, honorarni konzul sam i počasni konzul od Gvineje, dobio sam Benini, Togo, Uganda, Ruanda, Kenija, obišao sam sve predsjednike, sve moguće te države, živim u Frankfurtu, iako sam na putu svagdje, ali Sarajevo je Sarajevo i nek vječno živi Sarajevo, to je moja poruka. Dakle, iako ste obišli skoro cijeli svijet, evo sad ste spomenuli, počasni ste konzul Republike Gvineje u Bosni i Hercegovini, imate povezano sa cijelim svijetom, posebno evo sa tom afričkom zemljom, opet vas vraća sve u Bosnu i Hercegovinu, u Sarajevo, u rođeno Livno. Dugo vremena kad prođete po svijetu i kad obiđete pogotovo posao koji sam ja radio, kojim sam se bavio, vi ste puni. Vi ste puni toga svega, vas više ništa ne zanima u životu. Vi tražite toplinu. Toplinu možete ovdje postići. Na koji način postići? Dođeš na ulicu, nije bitno s kim dođeš, popričaš, staneš, svako te ljubazno pozdravi. Sa svakim možeš popričat. To je jedan od razloga. Ja gore, bio sam u Melbourneu, Sydney, u Perthu, bio sam u Londonu, bio sam u Parizu, bio sam sa velikim svjetskim imenima, to ste vidjeli po novinama i svagdje, ali to je sve plastika. To je za mene plastika. Ovdje što vlada, to je jedan dio duše. I to meni je ono što je falilo. I odgovarajući dio godina kad čovjek prođe i puta koji on sve prođe u životu, počeoši posla koji sam se ja prije bavio, ti si pun svega toga. Šta ti fali? Fali toplina. Nedavno sam bio, kupio sam jednu dobru knjigu, u stvari dobio sam tu knjigu, bio za poklon, bilo je Govor tijela. I pročitao sam, kaže, jedan od ljudi koji je bio bolovao rak, obišao je sve doktore. I ovi su mu rekli, tebi je ostalo još 3-4 mjeseca.
šta ti kaže fali, šta da napravim? Prve seli se. Otišao je u videoteku, kupio je, u videoteci je kupio samo ove filmove smiješne. I gledao je neka 3 mjeseca. I smijao se, samo se smijao, veselio se. Došao je na kontrolu, kaže, vaš jednak nestao. Poisto vječujući time, što li da kažem, ovdje je narod vesao. Šta ja imam u Frankfurtu? Probudim se, odem u kancelariju, odem na sjednicu, vratim se sa sjednice. Ako stignem rušati u kući, stignem, ako ne, opet u službene sastanke. I život je prođe u brzini. Ovdje je nekako vrijeme i stalno, i ubrzano i stalo. Ali više je stalo vrijeme gdje dovodi ka pozitivnoj energiji. I to je ono što mene sad upravo vraća tu. Iako ja vidim, gledajući gore, na primjer, bio sam prošle nedjelje sa predsjednikom od Gvineje, bio sam u Berlinu. Pun Berlin je naših naroda. Govorim kompletno o bivšoj Jugoslaviji. U Frankfurtu je manje više svakako. To da ne govorim, u Frankfurtu moramo tražiti malo Švabe. Sad, narod u tome svemu, kad ti dođeš, kad gledaš ovdje, napusta tu zemlju. To je tolika tuga, toliki jad. I to je ono sa što me upravo želim da pomognem ovoj zemlji. I želim, imam neke planove sad i prije nekih mjesec dana sam dobio neke jake investore. U periodu od nekih, od 21. do 22. došla mi jedna jaka delegacija iz Rusije, Saudijske Arabije, Katara, iz Izraela koji će doći ovdje, ali jake ekipe. Želio bi na bilo koji način nešto da se ovdje napravi, da se nešto stvori, da bi narod počeo da ostaje. Da bi narod ovdje počeo da uživa ovo ljepoti. I to je ta moja priča koja me baš veže za ovo. Da vam kažem jednu stvar iskreno koju zna svaki linjak i čovjek koji mene pozna, ja sam bio jedan veliki čovjek koji sam se borio u životu. Ovo će sad biti tužno, ali za mene veselo. Kad sam pošao u svijet show biznisa, čuvao sam krave u Livnu da bi sebi kupio prvu gitaru. Nisam imao čin da platim sebi kartu da bi mogao otići iz svog sela u školu Livno. Borio sam se, htio sam da u životu uspijem. Sa 17,5 godina sam postao zvijezda. 17,5 godina. Tad, u Livnu, do tih 17 godina svi te gledaju, ah, jadni, gdje će, šta će, kako, gdje. Nema šanse da on uspije. Na koji način on će iz Livna otići iz jedne provincije u svijet, na koji? Otišao, pisao fakultet, snimio prvu ploču, postao preko noći zvijezda. To znači, mi govorimo o 80. godina. I onda što je mene ubilo, što je se u mene sve to promijenilo, dakle sam ja dobio taj veliki inat. Dolazim poslije televizije, bio sam gost nedjeljom popodne, dolazim u Livno. I dojuče si bio siromah, svi te gledaju jednim očima. Svi te gledaju ono, jadni, kvako, onako. Sad kad si bio prvi put na televiziji, dobiješ svoje sponzore, dobiješ sve svoje. Došao u svoje selo, svi s tobom na vi, svi te gledaju, eno ga isti je, vidi ga, nije ovako, nije onako. I tad sam dobio u sebi taj inat. Ja sam vidio da je svijet, vidio sam tu dvoličnost u ljudima. Da te niko ne gleda, znači kakav jesi, kakva je tvoja duša, nego te gleda ko si i šta si. Onda je u mene to pobudilo sve. Uspio sam kao fotomodel, kao maneken. Otišao sam u Švicarsku, bio sam galenu, velike slave doživio sa velikim svjetskim zvijezdama. Poslije toga čovjek, ušao sam u politiku, počeo sa kakvim mojim vezama, kontaktima sa predsjednicima, sa ministrima. Ponudili su me kad sam bio po Africi sa gospodinom Stipom Mesićom, kojeg izrasto poštujem i cijenim. Obišao sam dosta. Obišao sam manje više cijeli svijet sa Mesićom. Upoznao sam. Dođe to jednom predsjednik i kaže ti, Dalibor, mi želimo da ti predstavljaš nas. Šta da predstavljam? Kako kaže, budi naš konzul za Evropu. Nudili su mi, rekao sam, bili su mi nudili najprije u Beninu, bio sam u Kotunju, nudili su mi u Togu, nudili su mi u Keniji. I iz Gvineje vidio sam da im treba jedna velika pomoć. Kad sam došao po Gvineji, kad sam šetao po Konakriju, narod nema šta jesti. Ljudi umiru. Da vam ne pretjerujem, ali bilo je unovno, možete čitati. Napravio sam prije 3 mjeseca, 500.000 eura sam napravio pomoć, 500.000 eura medicinsku pomoć, gore sam im pomogao. Odmah su poslali diplomatske note ovdje u Sarajevo. Kad su me provjerili to, ono, od glave do pete, dali su mi imunitet, akreditaciju. Rekao sam, pristajem na to. Da bi se vratio sad na svoju zemlju. Bilo me je zabolilo to što sam vidio najviše što narod iz ove lijepe zemlje odlazi.
što sam vidio onu jednu tu tugu gdje dođem gore, kaže, dođe, živi gore, on je zaradio, eto, rećemo, 1.500 eura. Ali narod nije sad, jer njemu stan košta možda 700 eura. I dok on se obračuna, njemu ostaje 100 eura na kraju. Ja znam da je ovdje teško. Ovdje radiš možda za 500, 600, 700 eura, ne znam. Ali problem je to što nema duševnog zadovoljstva gore. Gore je čovjek došao, on je očekivao, reće, dobar dan, sve je moje tu. Sve ja imam, sve ovo, sve ono. I ja imam šta god zaželim. Nije shvatio one obaveze gore koje čekaju. Jer mi svi koji smo gore, mi smo postali ispražnjeni. Ja došao ovdje za Novu godinu. Najsretnija će mi biti što sam u Sarajevu. Vjerujte mi, sve sam prošao, ali sam ti Novu godinu došao u Sarajevu. Jedne prilike Zdravko Šolić imao koncert, pozvao me bio, ali sam službeno morao ići sa ministrom vanjskih poslova od Ugande i Kenije, pa nisam mogao doći. Ali sam rekao, ova godina je Sarajevo. I to je to. I tu smo. I tu smo. To je to moje Sarajevo. Da ne znam koju bolest u sebi imam, sad sam najzdraviji i najsretniji. I želio bi da moje Sarajevo, moja Bosna i Hercegovina uđe u ovu novu godinu koju sam ja maštao da dođem. Sa puno zdravlja, veselja, blagoslova, sa mira, da se narod voli, da se narod poštuje i da narod ovdje živi sretno. I najviše što bi volio da nikad niko iz ove zemlje ne ode, da svi dolaze u ovu zemlju. I svim Bosancima želim sretnu novu godinu. Od srca želim. Imate li vi neke želje? Imam želju, najveća mi je želja da ovdje svako grli i ljubi. Da svako svakoga poštuje čovjek kao čovjeka, da ne gleda koji šta je. To mi je najveća želja. I to bi najviše htio. Jer ovo kad sad čovjek vidi, ovo je puno snage, ovo je puno energije, ovo je puno ljubavi. Ovu baš čaršiju nosim u duši i srcu. Iako sam linjak, ali ovu baš čaršiju nosim u svojoj duši i svom srcu. Puno emocija čini mi se sad u ovom trenutku. Hvala vam puno što ste govorili za ovo kanal, što ste došli u naš grad, u našu zemlju. Vjerujem da će povod, evo, našeg idućeg razgovora biti ponovo neka lijepa, pozitivna priča. Definitivno ova zemlja radi pravi posao. Čim se svjetski putnici vraćaju u svom domu? Povraćaju se ovdje, kako da kažem, prvo da se napune energije, snage, da žive mirno, da nema do neki štres, da bi mogli da budu u jednom veselju ovdje, da bi mogli da svakog pozdravlja jutro, da sjedu, da popričaju, da ne živi onome stresu koji ja živim vani. Nema niko ni za kog vremena, ne možeš ni s kim da, s čovjekom da popričaš, ono, dobar dan i doviđenja. Ovdje se popriča, ovdje staneš s čovjekom, popričaš, gledaš kako si, šta imaš, šta radiš. E, to je ono što meni fali. Gledajte ovo. Ovo ne možeš platiti. Ovo je nešto što me puni. Što je rekao Kemo, moj veliki prijatelj, pokojni Rahmetović, što je rekao, Sarajevo, ljubav moja. To mogu i ja reći, Sarajevo, ljubav moja.